Ja bi još nešto ovaj malo zakašnjeli pokladni list koji čoraci nazvaše Požega HR. Da nije žalosno, bilo bi jedno dobro šaljivo štivo iz kojeg se može iščitati kako sadašnja vlast nema ama baš ni jednog projekta. Ali se kiti perjem prethodne vlasti i pripisuje si i knjižnicu, i muzej, i trg Svete Terezije, i Grabrik, i Fraluku, i sada vam dalje ne nabrajam. U tom pokladnom listu obznaniše čoraci i da su na tim mojim projektima, za koje smo osigurali sredstva, sukcesivno, dobili u 2015. godini čak 11 milijuna kuna. Ali su zaboravili istaći da sam 2013. preko projekata priskrbio blizu 150 milijuna kuna. To su zaboravili napisati. Ali oprošteno im je. Istovremeno, između redova može se iščitati kako se i ovi gradski vlastodržci kao pravi čoraci preuzimanjem ključeva grada Požege od 2013. zabavljaju političkim trgovinama, rasturanjem ušteđevine od 15 miliona dobiti tekije koja je stvarana 12 godina, prekidom projekata obnove željezničke pruge Požega, Pleternica, Našice, Osijek, vrijedna je 165 milijuna kuna, da se zabavljaju krađom klizališta našoj djeci pa kažu da za Ronka je bilo bez i jedne kune klizalište, ali s nama to ipak košta 300 tisuća kuna. Isto tako između redova da se iščitati i kako sva svoja obećanja ispunjavaju. Od legalizacije za 0 kuna, povećanje doznaka sportskim klubovima 300%, poticaj gospodarstvu i poljoprivrednicima također 300% povećanje, a za toliko, kako su obećali, smanjiše cijenu vode, odvodnje i komunalnih usluga. Podijelili su i 200 stipendija, barem se iz ovog pokladnog lista to može pročitati, dovršili su trg Svete Terezije, te odradili sve mutne radnje, uhljebljavanje podobnih, ugovore bez natječaja, pogodni, promijenili i banku, što mislite zbog čega, falsificirali odluke i potvrde, te trčeći ispod visoko podignute ljestvice vrijednosti ovoga grada, ostvarili bahato samovlašće, kojemu se još ne nazire kraj, a sve to uz moto uraditi ništa, unazaditi što šta, bez obzira koliko košta. Još jedna rečenica, što se tiče ovih punih usta samohvale iz grada Požege, danas sam imao to prilike čitati, kako su za 2014. godinu od 127 gradova u Republici Hrvatskoj na 40. mjestu po transparentnosti, nije na odmet reći kako je Požega, recimo, 2009. bila na 7. mjestu. Ali i da je udruživanjem tamo negdje 2010. i 11. više čorakuše za informiranje i vijećnika čoraka prisutnoga, to smo imali prilike i vidjeti, da se njihovim udruživanjem Požega otfrcila na 39. pa onda na 40. mjesto. I to neka se zna. I evo, ako sam bio i predug, oprostite, na kraju želim svim sugrađanima dičnog grada Požege čestitati 12. ožujka, dan grada i Grgurevo, sa željom za prosperitet i bolju nam budućnost koju jedino možemo zajedno ostvariti na budućim.